Bivši analitičar CIA pročitao Zelenskog, uskoro će morati da shvati da to neće dugo trajati. Bivši analitičar CIA Ray McGovern razotkrio je kakvu ulogu ima ukrajinski predsjednik Zelenski, pa poručio da to neće dugo trajati. Zelenski je dobar glumac, ali taj kvalitet nije dovoljan za uspješnu političku karijeru, rekao je bivši analitičar CIA Ray za informativni program. Bio je dobar komičar i odličan glumac, da se razumemo, rekao je on.